Filipa Jadrić, jedva punoljetna djevojka iz Kaštel Starog, učenica medicinske škole, dobitnica je književne nagrade Albatros. Ta mlada pjesnikinja odrasla je bez roditelja, s bakom i sestrom. Svoj život, svoje boli, svoja pitanja uspješno je pretočila u stihove. Sa 15 sam godina rekla da želim umreti sretna, ali kako da ti objasnim umiranje ako ne umiremo? Iz nas mogu izrasti paprati, možemo odhraniti mladog orla ako ćemo pasti kao sivi snijeg na dnu mora. Čim pogledate u more možete naći inspiraciju. Jednostavno, ja ovdje živim cijeli život, cijelo svoje djetinjstvo sam provela u Kaštelima i vežu me brojne uspomene za ta ista Kaštela. Neki najljepši trenuci, fešte, ulice, znači moj get, kale, kako god da ih nazovem. Miris mora, soli, ta vrućina, sve te to može potaknuti. Turisti, uvijek je neka gužva, uvijek je neko ludilo, kako da kažem. Mislim, ovdje stvarno možete naći motiv za pisanje. Nekako kad je bila drugi, treći razred, već je ona to uvijek bi uzimala teku, išla bi pisat. Ali ispočetka ono, mislila sam sve to u dičijoj glavi, kao šta je, mislim, ono stvarno tako je. I sve dok nije jedan dan, ja ne znam je li bila treći, četvrti razred, dok nije bilo ono, bako, mogu li ti pročitati šta sam pisala? Većinom sam se bavila, znači, pitanjima koja su mene mučila, stvarima koje su me možda na neki način bolile. I zapravo sam uvijek htjela na neki način da drugi ljudi mogu vidjeti svijet kroz moje oči. Ne može vrijeme. Sati toče u godine, u strahu od kašlja. Gubitka štaka i glasa. Tko bi te onda čuo osim mene? Svoju je prvu knjigu Filipa ambiciozno odlučila objaviti već u 8. razredu. No planovi se nisu ostvarili. Od prve pjesme koju je posvetila svome psu do ukoričene zbirke zahvaljujući nagradi Albatros, ipak je proteklo nešto godina. Nisam sanjala zapravo će se ovo dogoditi i mislim, moja prva reakcija je bila ono, Isus, ono ne mogu vjerovati, ne znam, ali evo, polako se počinje navikavati. Za ovaj Albatros bilo je da smo u 2 minuta došli do pošte poslat. Nije ona uopće tila to poslat, jer ona te pjesme voli čuva za sebe. Ona to napiše, ona ih ima preko 600, ja mislim 700, koliko ih ima tih pjesama napisanih. I ona to nije nikako tila. I onda sam je ja gurala, ajde. I onda smo ona, neću. I onda je bilo 10 minuta, ona govori, bako, ipak bi poslala. I trčale smo na poštu, zatvarala je pošta. Mi smo poslali, jel to vjerujete? Eto. Od kako znam za sebe, zapravo, ja bih rekla, živim s bakom. Mama nije odigrala neku bitnu ulogu u mom životu, niti tata. Meni je baka jednostavno centar svita, što se reče. Sve mi je bilo, mislim, onako, znaš se samo u ulozi bake, bez ikoga, mislim. Bez jednog roditelja, drugog roditelja, mislim, bio si im sve. Rekla bi da sam imala lipo djetinjstvo, bez obzira na sve situacije koje su se to dogodile, koje možda nisu bile prirodne, da neko proživi sa mojim godinama, ali mislim da to sve uvijek možemo iskoristiti na najbolji način. Ali ne stvarno vidim kako je dobro. Da? Da, kako je bilo. Šta je to? U nekom skupom restoranu, Fancy Schmancy, jel? Pa najvažnije je bilo da joj se da ljubav, da joj se da ljubav, da joj se da potpora, da joj se da neki čvrsti oslonac. Šta? Za medicinu se zainteresirala kad joj se baka srušila pred očima. Upisala se u zdravstvenu školu u nadi da će joj moći priskočiti u pomoć kada bude potrebno. Moja baka imala dosta
problema sa zdravljem, pogotovo kad je mama umrla. Mislim da je to bio njoj jedan veliki šok. Hvatalica po Koheru. Oštra je hvatalica, izgleda kao pean s dvama oštrim zupcima na vrhu. Služi za prihvaćanje i povlačenje tkiva. Prema prezimenu autora postoji i Koher Mikulić. Ne znam čiji su to brodovi ni djeca. Nemam djedova, niti rođaki. U Filipinoj školi jako su ponosni na njezinu književnu nagradu. Ne pamte kada je netko od budućih medicinara nagrađen za pjesništvo. Preteška mi je ova šminka. Drago mi je radi nje, jer ja mislim da je ovo njoj dalo neko stvarno samopouzdanje u životu, baš ono, radi nje, ono, ne mogu biti sretnija. Eto, vjerujte mi. Za svoju sestru mislim da je predivna nadarena osoba, koja je kroz tu svoju neku, ajmo reći, bol i sve što je se dogodilo, našla neki dobar smjer, a mogu tako nazvati, gdje je sve to kroz svoj taj talent pokazala i preponosna sam i jako mi se sviđa njeni radovi. Motivi za moje pjesme su uglavnom ljubav, jer ja smatram da nekako iz ljubavi proizlazi sve. Kažeš mi da voliš to što psujem i što pušim i što pišem. Možeš se spakirati. Za tebe više nema mjesta u mojim pjesmama. Bilo bi mi zanimljivo studirati psihologiju, pedagogiju i tako te neke. Volim rad s ljudima uglavnom. Volila bi da joj se to ispuni. Da joj se ispuni to da upiše šta želi. Ili makar da ide negdje dalje i to sada da se zarobi u bolnicu, nekako nije ni to baš da jasno. Kamera ide. Kada me savlada umor, čitava se tresem. Moje šake pune sočnog sunca, moja gola ramena na koja slijeću zmajevi, moja koljena na kojima nisam znala klečati.